Samo ti obavi što moraš. Ponosna sam na tebe. Zašto? Pa pogledaj u kako divnom uredu radiš. Nije lako naći ovakav posao. Vjeruj mi, to je samo zato što mi je šefica cura od cimera. A, pusti ti to. Vidim ja, ti se odlično snalaziš na tom kompjutoru. A gdje je Ana? Već je otišla. Valjda misli preurediti Jakovljev stan. No dobro, gotova sam. Što ćemo jesti? Pa vidjela sam zgodan restoran tu preko puta. A što si odlučila u vezi stana? Ne znam još, ali mislim da se i neću seliti. Znala sam. Mama, ne moraš se ti vratiti u Zagreb zbog mene. Naročito ne sad kad ti ide i kad ćeš postati najpoznatija dizajnerica na svijetu. Tina, nije to samo zbog tebe. Znaš, taj moj posao u Milanu nije ono što su mi obećali. Kako to misliš? Ispalo je da uopće ne traže dizajnericu. Dobila sam početnički posao. Kakav posao? Radim kao krojačica u pogonu za male novce. I ne plaćaju redovito. Zašto mi to već nisi rekla? Vjerovala sam da ću brzo napredovati. A vrijeme prolazi i sve je samo gore. Jedva sam naučila talijanski. Ja svima pričam da mi je mama postala međunarodno poznata dizajnerica. Prosti. Bilo me je sram. Otkud sva ta odjeća koju si mi slala iz Milana? Rasprodaje, pokloni za zaposlene. Oprosti. Ja tako trošim novac na gluposti. Jedino rješenje je da pronađem novi posao. A to će mi prije poći za rukom ovdje, nego u Milanu.